lov pastrve prirodnim mamcima na brzim tekućim vodama. Kao disciplina je vrlo zahtjevna i vrlo interesantna iz razloga što pribor s kojim se lovi i tehnika na koji način se izvodi je interesantna, jer sam štap je rađen nešto slično kao što postoji u lovu ribe štek sistem, a sličan je bolognezu, tako da od štapa od 10-11 metara duljine možete napraviti uštekavanjem ili zacvikavanjem na nekom dijelu, da vam je 4 metra, 5 metara, 7 metara, 9 metara, to sam natjecatelj donosi odluku na samoj svojoj startnoj poziciji i prilagođava se uvjetima nekog kamenja, nekog granja ili nešto slično, neke prepreke u vodi, gdje se prirodno pastrve zadržavaju, skrivaju i na neki način borave. Ono što je interesantno u toj disciplini, da je to disciplina gdje se može samo koristiti službeno na svjetskim prvenstvima dva mamca. Prvi mamec je kamula, to je jedan crv koji je u biti jako poznat mnogima onima koji se bave pčelarstvom. To je onaj medeni crv, štetočina, koji je eto za ovaj ribolova na za ovu disciplinu vrlo interesantan, jer ga pastrva vrlo jednostavno uočava i na neki način obožava ga kao mamac za svoju ishranu. Drugi mamac kojega svi prirodno poznajemo, to je glista, koja na neki način isto je interesantna kao mamac i u nekim uvjetima je čak i uspješniji ribolov na glistu nego na kamulu, iz razloga što na nekim vodama ima jako puno prirodne hrane, tako da je i glista ta koja je prihvatljivija jer je mesnatnija, puna proteina i nekih sastojaka koje pastrvi u prirodnom sustavu hranjenja paše, tako da je onda i glista bolji mamac nego sama kamula. Ono što treba naznačiti, da ovu disciplinu kao krovna organizacija njegujemo točno 30 godina. 30 godina na prostoru Svjetske federacije po pravilniku FIB-SEDUZA. Ta disciplina je legalna i sprovede se svjetska prvenstva. Jer smo mi u Hrvatskoj u ovoj disciplini imali svjetsko prvenstvo na izvorištu rijeke Rude 2010. godine, a isto tako 2023. upravo na ovom mjestu, znači na samoj rijeci Sutli kod Klanjca. Sama disciplina u Republici Hrvatskoj nije možda toliko popularizirana da je veliki broj natjecatelja, iz razloga što zakon u Republici Hrvatskoj je da lov pastrve nema sa prirodnim mamcima i to se odnosi na visinske vode. Međutim, mi imamo jedno par voda na prostoru Republike Hrvatske koje su nizinske vode, kao što je ova voda, znači Sutla, gdje ima prirodno pastrve, a u suštini dozvoljen je lov sa živim mamcima, jer u vodi obitavaju i druge slatkovodne, znači, ribe, ne salmonidi nego ciprinidi. Tako da na ovoj vodi, bez obzira što pastrve obitavaju, dozvoljen je prirodni mamac i iz tog razloga smo i radili svjetsko prvenstvo, jer je sukladno zakonu o slatkovodnom ribarstvu i ovlašteniku ribolovnog prava koji ima plan upravljanja sa ovim dijelom rijeke Sutle. Thank you.
što se tiče samog izvođenja natjecanja, za razliku od mnogih disciplina, u ovoj disciplini, znači ribu koju uhvatite je na način bodovanja jedna riba i jedan bod. Nema ono na težinu da se sad nakon određenog broja vremena važe sva riba, nego vi upisujete ulovljenu ribu i ta riba vam je jedan bod, tako da na četiri izlaska, svaki izlazak je po 45 minuta, postoji pauza 10 minuta i ponovno prozivanje, znači svakoga natjecatelja kako izlazi na startno svoje mjesto koje on sam bira. Znači postoji sektor koji ima svoju širinu i u toj širini vi sami na svom izlasku, kad vas prozove sektorski sudac, vi sami sebi birate poziciju i započinjete ribolov na znak sudca u tom 45-minutnom izlasku u tom ribolovu u tom sektoru. Na svjetskim prvenstvima postoji četiri sektora, A, B, i C i D, tako da je to veliki broj natjecatelja i onda smo raspoređeni u četiri sektora. U Hrvatskoj je manji broj natjecatelja, tako da svi koji sudjeluju zapravo love u jednom sektoru, jer taj broj ljudi koji mi imamo u Hrvatskoj da se time bavi, taman zadovoljava brojčano stanje jednog sektora. U tih 45 minuta, znači kada završi ribolov, upisuje sudac u startnu listu rezultate, te nakon drugog izlaska opet upisuje postići 45 minuta te ribe i tako sva četiri izlaska i onda u svakom izlasku se vidi koji ste. Ako recimo ima 10 natjecatelja, možda ste u prvom izlasku uhvatili 7 riba i neuspješni ste, pa ste prvi. U drugom izlasku ste ulovili jednu ribu, možda ste osmi. U trećem možda 4 ribe, pa ste četvrti. I u petom ništa, pa ste zadnji. I onda se na kraju zbrajanjem tih svih izlazaka dobiva konačan rezultat svakoga pojedinca, svakog natjecatelja koji je sudjelovao u sustavu natjecanja, znači kojeg sprovodimo po pravilniku Svjetske federacije i pravilniku Hrvatskog športskog ribolovnog saveza u disciplini lov pastrve na, znači, brzim i tekućim vodama, prirodnim živim mamcima. Ono što mogu osobno reći da sam ponosan što Hrvatski ribolovni savez njeguje ovu disciplinu sukladno pravilniku Svjetske federacije i normalno pravilniku Hrvatskog ribolovnog saveza, jer mnoge zemlje su u počecima imale ovu disciplinu, međutim iz kojih razloga moram reći da su neke zemlje odustale od ovog ribolova. Mi u Hrvatskoj smo ostali u toj priči i ponosimo se što smo svih 30 godina, mogu reći, nastupili 29 puta, jedan put nismo samo nastupili na svjetskom prvenstvu iz nekakvih tehničkih razloga koji su bili onda u Hrvatskom športskom ribolovnom savezu. I Hrvatski ribolovni savez prati ovu disciplinu iz razloga što smo kao krovna organizacija donesli odluku da svi ljudi koji na
bazi sportskog segmenta imaju bilo kakve intencije, želje da se bave bilo kojom ribolovnom disciplinom, a da je ta disciplina službena u Svjetskoj federaciji, Ribolovni savez Hrvatske sprovodi kroz svoj sustav natjecanja taj vid sportske ribolovne aktivnosti i te najbolje pojedince šalje na svjetska prvenstva. Ja kao predsjednik Ribolovnog saveza Hrvatske se nadam da ćemo u vrlo brzoj budućnosti, kroz koju godinu, ponovo dobiti svjetsko prvenstvo, jer je to opet interes mojih natjecatelja koji sudjeluju u sustavu natjecanja, iz razloga što smo puno puta bili blizu medalji i falilo nam je uvijek po jedna pastrva možda da bismo ostvarili to treće mjesto. I iz toga što smo već 30 godina na svjetskim prvenstvima, vjerujem da će nam se i poklopiti da naši ondašnji reprezentativci na jednom od tih svjetskih budućih prvenstava će isto dobro odloviti i da na kraju dostignemo onaj tron, da budemo u prve tri ekipe na svijetu i da u toj disciplini polučimo prekrasan rezultat, povijesni, uspješni za ribolovni šport u ovoj disciplini, kao što smo to polučili u mnogim disciplinama ostalima koje njegujemo kroz sustav natjecanja Hrvatskog športskog ribolovnog saveza.